occupy. Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love I need to see me through. Sometimes it seems the void is just too rough. Savršen odmjeren udarac s 20 metara, postiže svoj drugi gol i nakon samo jednog poluvremena pokazuje da će biti veliko pojačanje za riječku momčad.
Je li dres brojem 30, definitivno će postati tražena roba ovog tjedna. Vini će primijeti usamljenog Šarbinija koji ubaci na nisku loptu pred visokog vrata, a svoj prvi gol za Rijeku postiže Davor Vugrinac. Igrača je bio na klupi, priliku je dečko dobio i mislim da možda malo bolje funkcionira, ali to ne znači ništa, možda šta je danas slabiji rezultat, da će kasnije izaći kvalitetniji i bolje u nekim drugim utakmicama, jer šta je teža situacija, poslije se puno lakše uključiti u recimo u takmičenju prvenstvu kad već dobijete ako na početku jednu pljusku. Što se tiče isključenja, mislim da je ponovno se vraćamo da je to dosta utjecalo i da onda su dečki baš ti mladi malo se poremetili, izgubili su neko. Još uvijek prekršen, tako sada Bisto Kovačić, nastavlja se napad Rijeke, opasno je u mreži, lopta je u mreži nakon 4-5 pokušaja, sada je Davor Vugrinac pogodio kad nije mogao s bijele točke, ipak iz igre Davor Vugrinac dovodi Rijeku u osmo.